vrlo se jednostavno radi, lako ga je pripremiti i brzo je. To je najbitnije. Može se koristiti sve domaće, to je bit te juhe. Glavne namirnice su koje čine aromu domaći sušeni brganji. Što ih je više, juha će biti bolja i po mogućnosti da su oni stari. Oni ne mladi, već stari i sušeni. Domaća kobasica može biti i špek, dimljena, kajdina kaša, ona je temelj, juhe onako, i dodatni začini koji nije puno. Počinjemo s kašom koja se mora pročistiti, oprati u hladnoj vodi i staviti u kipuću vodu po se. Ona mora odstajati da nabubri. Za to vrijeme dok nam kaša je u pripremi, mi si narežemo kobasicu ili špek domaću, pofurimo i vrganje, ali pa možemo ih i nasjeckati i usitniti. Trenutačno su sad tu cijeli, da nam ono ne strše. U nju neko voli cijele. I začine koji su sve domaći, ljuta paprika znači, biber ajde, za na kraj, sol, lover of list, češnjak i to bi bilo sve od začina. Nakon što juha provri dodamo kašu koju smo prethodno odsjedili, oprali i začinimo. Kratko još prokuhamo i juha je gotova.